gdje se nalazi tunel, kako prepoznajemo šta je šljunak, šta je konglomerat, kako znamo kako ćemo čistiti, dokle, koja visina i ostalo. Ja ću vam sada sve odgovoriti, to je najjednostavnije. Ako pogledate ovaj konglomerat, originalni materijal ovdje, on se naslagao u periodu od više od 30.000 godina i on se naslagao horizontalno različitim djelovanjem, na primjer otapanjem ledenog doba, naslagama, poplavama i šta sve ne, tako da je zato horizontalni. Ali ako pogledate ovdje pogotovo, vidite da je taj materijal čvrst s obzirom da drži svoj luk. Ali ovaj ubačeni materijal, rastresit, kao što vidite, šljunak, skroz nekompaktan. I na taj način zapravo mi odmah znamo šta je šljunak, šta je konglomerat. Kada krenete da iznosite upravo sada ovaj šljunak, tako će se naravno on spuštati, otkrićem vam visinu tunela, širinu tunela itd. Ali još jedan dobar prepoznavatelj gdje se nalazi tunel jeste zapravo ova struktura koju nazivamo suhozid. Samo njegovo ime kaže vam sve, suhi zid.